Na Route 66, od istoka do zapada, 4000 km od Chicaga do Los Angelesa. Ovo je legendarna cesta, početak svega. A danas je simbol nostalgije i predmet snova. Route 66 vodi ravno kroz srce Amerike, do njezinih ljudi, njihovih priča, snova i borbi. Putujemo prema pustolovinama koje nas čekaju na američkom zapadu. Route 66. Legendarna autocesta. Ovo je Route 66 u Novom Meksiku. Od našega početka u Chicagu udaljena 2500 km, ovdje cijenjena stara autocesta prolazi najljepšim krajolicima američkog zapada. Većina zemlje uz cestu dio je indijanskog rezervata. Ovo je dom Pueblo Indijanaca. Španjolci su ih nazvali Pueblos, to jest seoskim Indijancima, jer su živjeli u trajnim naseljima. Jedno je tako naselje, Acoma, najdulje trajno naseljeno mjesto u Sjevernoj Americi. Malo dalje nalazimo kompleks kockarnice Route 66, što je jedna od 400 kockarnica na indijanskom teritoriju danas. Federalni zakon, izglasan 1988. dopušta domorodačkim narodima Ake da na području rezervata, bez miješanja vlade, upravljaju kockarskim poduzećima, koja financiraju investitori iz kockarske industrije. Indijanske kockarnice danas imaju prihod od gotovo 30 milijardi dolara godišnje, gotovo polovinu ukupnog novca od kockanja u SAD-u. Laguna je udaljena 45 km i glavni grad plemena istog imena. Kockarnica pripada stanovnicima Lagune, njih 7000. Richard Luarke izabran je guverner naroda Laguna Pueblo, kako se ponosno nazivaju. Our people benefit greatly. Naši ljudi imaju velike koristi od kockarnica. Tako plaćamo vodoopskrbu i kanalizaciju, policiju, hitne službe, funkcioniranje plemenske vlasti. Ovdje se stvaraju poslovi. Imamo više od 1100 zaposlenika u našem sustavu kockarnice. Ušli smo u partnerstvo sa sveučilištima. Sada ljudi mogu steći neko zvanje, napredovati do viših položaja na poslu. Mogu pripremati nasljednike za posao. Tako je kockarnica stvorila druge mogućnosti za razvoj našeg naroda i postavljanje ljudi na odgovorne položaje. Lagune žive na ovome mjestu od pamtivijeka. Američka vlada izgradila je Route 66 tako da prolazi kroz njihov teritorij, ali oni nikada od nje nisu imali koristi. Sada bi poslovni izgledi vezani za mitski status ove ceste to mogli promijeniti. Što dalje putujemo po Route 66, prerija je sve suša i negostoljubivija. Ulazimo u Arizonu i carstvo kanjona. Gradnja cesta otvorila je svijetu pristup kanjonima. Moramo načas napustiti cestu i prijeći travnjak da dođemo do imanja Brentlija Bairda.
Berdovi na svojih 20 četvornih kilometara prerije žive već 70 godina. Brentlijevi preci bili su pioniri koji su se s Indijancima borili za zemlju. No, Brentli, nekadašnje neprijatelje svoje obitelji, ne gleda istim očima. Možda je pomoglo što ovdašnjim starosjedijocima može zahvaliti za nešto što je proslavilo njegovo imanje. Ovaj je kanjon Indijancima koji su nekoć ovdje živjeli bio jedan od rijetkih pristupa vodi, najdragocijenijem resursu u ovome sušnom krajoliku. Arheolozi tvrde da je ovo jedno od najboljih nalazišta petroglifa na svijetu. Ovdje vidite prizor rađanja. Ovo je Hopi, Indijanka koja rađa. Ondje vidite medvjeda, zmiju i dvoje ljudi. Ovo mi je jedan od najljepših panela u kanjonu. Obitelj se drži za ruke. Prekrasno. A ondje je još jedan takav. Nitko zapravo ne zna kako su ti drevni umjetnici mogli ovako visoko isklesati stijene. Jesu li se služili konopima ili izgradili neke skele? To su radili iz istoga razloga iz kojeg mi pišemo dnevnik. Zato da ljudi znaju što ste taj dan radili ili je li bilo što god novo. A ovo je povijest. Govori nam o starom indijanskom narodu koji ovdje živi. Ne znamo mnogo o umjetnicima koji su stvarali petroglife. Jako su stari. Neki tvrde da su iz 8. ili 7. stoljeća prije naše ere. To bi bilo prije 9500 godina. Ne možete vjerovati da su već tada ovdje živjeli ljudi. Ovo je produhovljeno mjesto. Lijepo je da se ovamo malo sklonite od svijeta. Vraćajući se na imanje, nailazimo na nekoliko Brentlijevih bizona. Njegova će im zemlja opet postati stanište, kao što je to bila prije nego što su ih bijeli doseljenici gotovo do kraja poubijali. Route 66 otvorila je američki zapad prije više od 80 godina. Ovi su krajolici poznati kao gorje crvenih stijena i obojena pustinja. Gotovo kao da je netko na njih izlio divovsku kantu boje s neba. Kad čarolija tih pustinja utone u mrak, na kraju još jednog vrućega dana, naoko sumorni gradići uz cestu, odjednom ožive. Darek Haumer izvorno je iz Pohorelice u Češkoj. Ovdje ispunjava životni san. Uživanje u ovoj cesti bilo mu je vrijedno tih 45.000 dolara koje je u Chicagu morao platiti za Fordov kabriolet Mercury iz 1959. godine.
Putujemo s Darekom i dolazimo u Seligmanu, Arizoni. Mnogi ovaj gradić smatraju sukusom Route 66. Darek ovdje ima dogovor. Čeka ga posebni ritual koji se smatra cijenjenom tradicijom na putu po legendarnoj autocesti. Ide u brijačnicu Kenđelu Delgadiju. Angel ima 85 godina. Stariji je kao i sama Route 66 i cijeli je život proveo pokraj te ceste. Izučio je nauk kod svog oca i posljednjih 65 godina ovdje brije i uređuje svoje klijente. Poznat kao Angel čuvar Route 66, Angel je naviknuo na to da mu dolaze ljudi iz cijeloga svijeta. Njegova priča za nas počinje 1978. kad je uvedena nova autocesta pokraj Seligmana. Prije nego što su otvorili autocestu, Seligman je vrlo živo poslova, ali kad su otvorili, tvrtke su zgasnule. Business community died. Nedugo poslije toga zatvorena je i željeznička postaja, pa se činilo da će svi napustiti grad. Angel je mobilizirao stanovnike i pokrenuo kampanju koja je završila time da je državna uprava ostatak stare autoceste proglasila povijesnom Route 66 i tako je slijedio povratak veteranske ceste. We the people. Naš narod spasio je Seligman i pomogao spasiti Route 66. Ovdje američki san još živ. Ali moram reći vama i svijet, to nitko neće učiniti umjesto vas. I zato dignite stražnicu i pokrenite se. Danas Seligman dobro živi od ceste koje zapravo više nema. Od mitske slobode beskrajne autoceste, nostalgije prema moćnim strojevima i naravno od kultnog statusa Route 66 koji puni gradske suvenirnice. Darek mora prijeći još 1000 km prije nego što se on i njegov Mercury u Kaliforniji ukrcaju na brod za Europu. No, ima problema s rikvercom i prijatelj mu pomaže da se to popravi. Bude li potrebno, Darek će morati voziti bez rikverca. Lizalote Homan je iz Bierstadta kod Wiesbaden u Njemačkoj. Prije 50 godina udala se za američkog vojnika i preselila se s njim u ovo mjestašce u Arizoni kao Lilo Rasa. Ostala je i vodila poštanski ured. Kad je otišla u mirovinu, okušala se u još jednom životnom snu i otvorila kafić na samoj Route 66. Turisti neće dopustiti da je Route 66 umre. Neki su naši gosti prvi put prošli ovuda 1954. 55. kad su bili djeca i sada žele ponoviti to putovanje. I Lilin muž, Patrick, umirovljenik je i pomaže joj u kafiću otkad ga je otvorila prije 15 godina. Brenda, najmlađa kći, glavna je kuharica. Ovdje se mogu dobiti ona jela koja čovjek očekuje na američkoj autocesti. A ima i nekih dodataka. Njemačka jela, kao što su bratwurst s kupusom i pireom, specijalitet su dana. Sehr viele Amerikaner, die in
Mnogi Amerikanci koji su bili stacionirani u Europi, osobito u Njemačkoj, žele popečke od krumpira, crveni kupus ili dobro pečenje od divljači. Sve sama pravim. Ovo što vidite u vitrini, kolače, to sama pravim. A svi su recepti iz Bierstadta. Moja je baka bila kuharica u Njemačkoj. Majka je dobro kuhala i mislim da zato u tome oduvijek i uživam. Nikada se neću obogatiti ovime, ali je zabavno. Takve obiteljske tvrtke vožnju po Route 66 i čine izvornom interakcijom s ovom zemljom, ljudima i njihovim pričama. Odmah pokraj Seligmana najveća atrakcija u Arizoni. Grand Canyon. Kanjon rijeke Colorado dug je 450 metara. Zapadni dio kanjona, ona je na samoj Route 66 teritorije Indijanaca u Olapaji. Tko kontrolira rijeku, kontrolira i poslove na rijeci, kaže Lynn Houghton, predana lobistica za prava svog naroda. Nigdje snaga te rijeke nije tako očita kao na teritoriju njezina naroda. Tijekom vremena, Colorado se usjecao i probijao kroz stjenoviti plato, te pritom razotkrivao 2 milijarde godina zemljine povijesti. Erlinini preci živjeli su ovdje dugo prije dolaska bijelih ljudi. Trećina njezina plemena poginula je u gotovo četverogodišnjem ratu s doseljenicima. Unatoč velikim gubicima, u Olapaji nisu uzmicali. Rijeku smatramo stupom naroda. Snažna je i moćna. Za nas je posebno ljekovita. A kad ljudi dolaze ovamo, dolaze radi liječenja. Dolaze da ih izliječi, jer se moraju maknuti od svega da razbistre um. I da dođu u miru. Vjerujem u ravnotežu u duši i razumu. I to je ono što čini kanjon. To je učinak rijeke. Erlin redovito posjećuje sveta mjesta ovoga prirodnog čuda. Kad dolazim ovamo ili se želim pomoliti, ili tražim pravi put, ili moram donijeti neku važnu odluku u životu, ovamo dolazim potražiti savjet. Ovdje je našla snagu i da odluči promijeniti život. Kad mi je bilo 19 godina, tata mi je rekao, mlada damo, moraš nešto učiniti od života. I pružila mi se prilika, ali znala sam da će me to odvesti na drugi kraj svijeta, gdje još nikada nisam bila. Otišla sam na rijeku i molila neki savjet u kojem smjeru trebam krenuti. Put je odveo na studij u New York, a zatim u Bijelu kuću kao prvu pripravnicu Indijanku. Mnogo godina poslije vratila se u Veliki kanjon da u ime naroda izgradi tvrtku za riječne obilaske brodom. Nit
nitko izvana ne smije posjetiti jedno od najsvetijih uolapajskih mjesta, duboko skrivenih u kanjonu, koji se odvaja od samog velikog kanjona. Prema našoj predaji ovdje počinje priča o našemu nastanku. Ljudi žive u samom kanjonu. A priča o nastanku govori da je ovdje živjelo nekoliko plemena i da su se djeca posvađala i bacala kamenje. Obitelji su se zavadile. Tada im je poglavica rekao da više ne možemo živjeti u slozi i da jedni povedu svoju obitelj na zapad, a drugi na istok. I neka ondje žive. Vjerujemo da smo odavde potekli. Veliki kanjon prošlost je i budućnost u Olapaija. Erlin kaže da snagu za ovo drugo crpe iz onoga prvog. Put poslije velikog kanjona na zapad postaje osamljen. Bilo je malo sela uz cestu, a tu i tamo ostaci su ponekog davno napuštenog motela koji je propao kad je malo južnije izgrađena suvremena autocesta. U zapadnoj Arizoni Route 66 prolazi kroz planine. Ova je etapa još i danas uzbudljiva. Poznata je kao cesta zlatnih rudnika i slijedi put duž kojega su se prije 100 godina samo nizali zlatni rudnici. Danas nailazimo samo na zahađale ostatke onoga što su kopači ostavili za sobom. Tunele, parne strojeve i centrifuge. Oni su njemi svjedoci zlatne groznice koje je nekoć privlačila pustolove iz cijeloga svijeta na granicu Arizone i Kalifornije. Dolazili su sve dok zemlja nije predala sve što je imala. U zlatnim planinama dugo je bilo mirno, no i tomu je došao kraj. Rod Eyring kopa zlato. Rod je inače profesionalni lovac u Wyomingu, daleko na sjeveru, gdje su zime hladne i sezona lova kratka. Kao i mnogi prije njega, Rod slijedi zov zlata. Pa ipak mu je cijena narasla 6 puta od 2000. godine. Rod ovdje želi biti samo od studenog do lipnja, dok je temperatura podnošljiva. Prva sezona uskoro je gotova, u međuvremenu je razvio nos za potencijalna nalazišta zlata u koritima nekadašnjih potoka. No, zemlja pripada drugima. Zlata ima na svim ovim poljima. Al Adams prije mnogo godina stekao je pravo na ovu zemlju i od onda za njega rade drugi. Posljednjih 15 godina ovamo dolaze ljudi iz cijele zemlje jer ih na stotine želi naći zlato. Ovo su iskopali 1936. Sad je 2011. i vratili smo se. Jer je zlato mnogo skuplje nego što je bilo 30. godina. Tko god želi raditi na Alovoj zemlji mora od njega posuditi opremu. To znači da Al uvijek dobiva novac. Našli kopači nešto ili ne? Kad mu je bilo 7 godina, Al je od oca i djeda u Idahu naučio kako tražiti zlato. To iskustvo prenosi početnicima. Ne vidim ništa krupno. Vidiš li zlato ovdje?
Oduvijek mi je bila životna želja da se okušam u tome. Možete raditi koliko god, malo ili dugo želite. O vama ovisi. Većina se ne trudi previše, nego očekuje da će ga naći. Kad ga ne nađu, odustanu. Jer se mora raditi mnogo i naporno da ga nađete. Kad ga nađete, izdržite. Ono se neće samo tako pojaviti, kako ljudi misle. Uskoro ćemo vidjeti hoće li se posljednjih nekoliko sati rada isplatiti. Al kaže da je ključno iskustvo. Ali katkad sreća odlučuje hoće li svi ti samotni mjeseci ovdje donijeti neku zaradu. Danas Robi ima sreće, uvelike zahvaljujući Alovu oštrom vidu. Ovaj komadić zlata vrijedi $35. Bio sam silno uzbuđen kad sam našao prvi komadić, ali bio je malen. Nadate se da ćete naći velike komade, ne mnogo malih. Ovdje gdje sad kopam ima velikih komada i nema mnogo malih. Ali stvar je količina. Što više radite, to više zlata nađete. Al zna da u gustom blatu može biti još mnogo zlata. Zato ga ispire, ako ništa drugo da nam pokaže kako to još zna, premda je već prevalio 70. Djed me to naučio prije 60 godina. To je starinski način. I do it the old fashioned way. Premda je to za Ala rutina, sjaj u posudi izaziva i sjaj u njegovim očima. Ondje je milijun godina i ti si prvi čovjek koji ga je dotaknuo. U tome je čar. Uzbuđenje što se ga našlo. Obogatiti se danas to je kao da ste dobili na lutri. Nema mnogo ljudi koji će se tako obogatiti. Za 2 tjedna Rod će spakirati šator i vratiti se lovu u šumama na sjeveru. Kaže da će se vratiti čim padne prvi snijeg. Otkako smo napustili Chicago, prešli smo 3300 km. Teretni vlakovi jedino su nam društvo u opakoj vrućini pustinje Mojave. Stižemo u Kaliforniju, posljednju od 7 američkih država na Route 66. U Essexu nailazimo na još jednoga stanovnika. Imali smo benzinsku crpku ondje gdje je stara zgrada trgovine i pošta. Imali smo starinske crpke od stakla, čak 10 galona. Vukli smo ručku da crpimo. Prodavao sam gorivo kad mi je bilo 6-7 godina. Dolazili su odande i išli u Bakersfield. Ušli bi, platili i pitali koliko je još do Bakersfielda. Tako je to bilo ovdje. John R. Bentley ovdje živi cijeli život. 72 godine. Godine 1961. Otvorio je novu benzinsku crpku s mehaničarskom radionicom na Route 66. I onda je došao dan kad se otvorila nova međudržavna autocesta, 3 km dalje. Na Veliki petak 1972. u ožujku. Pomislio sam da mi je posao propao, ali držao sam se. Nastavio. Morao sam zatvoriti crpku i radionicu. Johna povremeno posjećuje sin i onda se odvezu u pustinju. John obožava pustinsku tišinu. Tihi spokoj jedino prekida 150 vlakova koji prolaze svaki dan.
Kad god prilaze križanju, moraju trubiti. Inače, strojovođa dobije otkaz. Tako da moramo živjeti s time. Ali čovjek se navikne. Essex navodno ima 10 stanovnika, ali John zapravo ne zna. Je li usamljen? Svaki dan dolaze ljudi poput vas. Žele kupiti gorivo koje nemamo. Gume. Pitaju nešto. Tako da nismo usamljeni. A kad bismo željeli biti? Poslije Essexa više nema ni jednog grada idućih 100 km. Prosječna je temperatura tijekom ljeta 40 stupnjeva. Nakon sati na cesti, Roy's Cafe prava je oaza. Čovjek bi pomislio da Mojave nije za ljude. Ali ovdje na Route 66 Mojave je ured kapetana Nika Manweilera. Mi smo u najvećoj bazi za obuku američkih marinaca. Površina joj je 2500 četvornih kilometara. Svake godine u programu Mohavska ljutica sudjeluje i do 50.000 marinaca. Program je osmišljen da ih uvježba za ratovanje u pustinji. Rano ujutro već je više od 30 stupnjeva. Marinci se ponose time što mogu ratovati u bilo kojoj klimi i podneblju. Kamo god da moramo ići, marinci su spremni. Dobre su vježbe na ovako krševitom terenu gdje je vruće, teško, gdje imate mnogo opreme. Ovo nije ugodan odmor. Ne biste poveli obitelj na jedan dan ovoga, ali to je točno ono što marinci rade. Prvi bataljun 7. regimente dobiva upute. Ova jedinica od 180 vojnika naziva se Suicidalni Charlie. Takve su jedinice uvijek na prvoj crti bojišta i prepune su odlikovanja zbog služenja u Japanu, Koreji, Vijetnamu i dvama zaljevskim ratovima. Na obližnjem brežuljku za bitku se priprema minobacačka jedinica. Sve ovdje treba biti što realističnije. This is exactly what the Marine Corps is all about. We are America's. Zbog ovoga i postoje Marinci. To su snage koje reagiraju u doba krize. Kongres je rekao da je naš posao biti najspremniji kad je Amerika najmanje spremna. I Marinci dolaze ovamo da budu sigurni kako su spremni reagirati kad treba. 1360! 1360! Današnji zadatak: osvojiti i osigurati brežuljak. Bitka traje satima i streljivo je pravo. Vojnici na prvoj crti traže pomoć minobacačke jedinice. Prethodnica dolazi do neprijateljskog položaja. Za kraj, vojnici vježbaju borbu prsa o prsa. Za sad nitko ne puca po njima. Lutke od kartona strpljivo čekaju da ih se ustrijeli. No, većinu ovih vojnika uskoro čeka prava borba, a cijena je visoka. U Iraku je poginulo 16 vojnika samo iz ove jedinice.
Vratili smo se na autocestu u pustinji. Pojavljuju se prvi znaci civilizacije. Route 66 dolazi u onaj dio Kalifornije gdje navodno teku med i mlijeko i gdje svi sanjare o tome da postanu zvijezde. Naraštaj golih u sedlu sastaje se u Newberry Springsu, lokalu The Barn. Divlji momci jučerašnjice izrasli su u poduzetnike, odvjetnike, liječnike i farmere. Danas je ostao samo kostim divljaka u subotnje jutra. Ovo je odredište kojem teže mnogi vozači na Route 66. Jesu li našli što su tražili? Dobrodošli u Kaliforniju, u Ameriku koja se uvelike razlikuje od onih 4000 km za nama. Opća atmosfera i ponašanje nekako su čudno poznati. Na ovakav dan teško je zamisliti koju je ulogu ova cesta imala u glavnoj nacionalnoj traumi u prošlosti. Ulogu koja je i dalje važan dio legende koje je okružuje. Potkraj 1930-ih na kalifornijsku granicu stizali su beskonačni konvoji. To je bila nova staza suza poput neviđenog masovnog iseljavanja. Godinama su suše i pješčane oluje uništavale farmere sa srednjeg zapada. Tu su katastrofu sami izazvali. Prekomjerna sadnja žitarica u Oklahomi pretvorila je to nekoć plodno tlo u ono što je postalo poznato pod nazivom Dust Bowl, zdjela prašine. Pješčane oluje progutale su ostatak, kao i farmu koja je pripadala ocu Earla Sheltona. Nije ju prodao, izgubio ju je. Nije mogao otplaćivati kredit i porez. Ništa nije raslo. Suša učinila više štete od vjetra. Ali bilo je pješčanih oluja. Izgledalo je kao da u Oklahoma nema ničega osim crvene zemlje. Earlu je majka umrla kad su mu bile samo 4 godine i kao mnogi drugi, Earlov je otac tražio način da se izvuče iz te situacije. Letjeli su nad nama i bacali letke. Na njima je pisalo, mnogo radnih mjesta u Kaliforniji traže se radnici. Berači naranča, grožđa, svega. I tata je mislio da će to biti zemlja obilja. Idućih nekoliko godina najmanje 1 milijun ljudi iskoristio Route 66 da dođe u obećanu zemlju. Bio je to najveći egzodus u američkoj povijesti. Earlov otac posljednjim je preostalim novcem kupio vozačku dozvolu i automobil. Tata nije previše toga spakirao jer nismo imali ništa. Samo odjeću i 2 madraca. Kovčeg 2. Madrace smo ostavili na vrh i napustili Oklahomu dan poslije Božića 1941. Vozili smo sporo, 40 km na sat. Tata imao $2.20 u džepu. Došli smo ovamo. U knjizi Plodovi gnjeva pisac John Steinbeck opisao je muku izbjeglica iz Oklahome ili Okija, kako su ih nazivali. U toj knjizi Route 66 nazvao matičnom cestom. Prešli smo planina i ugledali ovu dolinu. Bio je to raj. Nije bilo nikakvog onečišćenja. Vidjeli smo vinograde, svaki voćnjak, svako polje lucerne. Došli smo u raj. Nakon
Mjeseci gladi i odricanja, Earl je napokon došao u White Patch, jedno od mnogih logorišta koje je vlada uredila za radnike migrante, kako su ih službeno nazivali. 13 je godina, Earlova obitelj morala živjeti u ovim barakama. Nekako su preživjeli, radeći kao jeftini nadničari, berači krumpira i migranti u vlastitoj zemlji. Kad smo došli ovamo, čak ni 1941. ljudi nisu željeli da im djeca idu u školu s nama. Nazivali su nas glupim oukijima, prljavima. Nisu željeli da im se djeca druže s nama. Ali preživio sam. Ipak sam uspio ići u školu i probio sam se. Ono što je počelo dugim putovanjem po Route 66 za Earla Sheltona završilo je sretno. Postao je inženjer u naftnoj industriji. Oženio se i svih četvero njegove djece uspjelo je u obećanoj zemlji. Posljednjih nekoliko kilometara stare Route 66 godinama je prekriveno travom. Malo prije Los Angelesa potpuno nestaje u labirintu ulica moderne metropole. Za nama su 4000 kilometara, brojni susreti i priče. Ovdje smo na kraju povijesne autoceste, na rivi u Santa Moniki na Tihom oceanu. Cijela zabava bila u putovanju dovde. Odabrala Mira Vočenkić, spikeri Tera Pajić, Miljenko Kokot i Mariju Anduš. Prevela Lara Matković, lektorirala Jelena Palameta, tonski obradio Siniša Tvorić. Pripremila Branimira Borčić-Nemec, obrada Hrvatska radio televizija.